Pobednica zadruge šest Aleksandra Nikolić udaje se za Filipa Cara za novu godinu, da bi dete nosilo njegovo prezime. Naime, bivši zadrugari odlučili su da daju još jednu šansu svojoj ljubavi i jedno drugom pređu preko svega, da njihova čerkica ne bi rasla bez oca. Nikolićka se spakovala i zapalila u Crikvenicu ne bi li se pomirila s Hrvatom, a njih dvoje su to sada i ozvaničili. Aleks je pokupila stvari i otišla kod Filipa. Po ko zna koji put mu je prešla preko svih prevara, ali ovoga puta bar za to ima krupan razlog. On je također obećao da će manje da ju ljubomoriše i da će da se promeni iz korena kako i ona, a sutra i čerka pored njega ne bi trpele. Malo ko veruje da on uopšte može da se promeni s obzirom na sve pokušaje koje je imao dosad. Ali Nikolička je odlučila da mu veruje i pruži novu šansu. Priča izvor blizak paru te nastavlja. njoj je zapravo cilj da se venčaju prije nego što rodi bebu, da ne mora poslije da se juri s Filipom oko dokazivanja očinstva. On je pristao na to jer je i on želeo da naslednica na ovaj svijet dođe pod normalnim okolnostima, a ne da tek po njenom rađenju ide da priznaje dete. Da tata i mama ne budu u svađi, da bar pokušaju da ju priušte lepu budućnost. Inače Nikolićka i car su čim je ona stigla u carevo rodno mesto podelili fotografije na kojima deluju srećno i zadovoljno, čime su potvrdili da su uprkos tome što su nebrojeno puta stavljali tačku na svoj odnos, zarad višeg cilja uspjeli da izglede nesuglasice i nađu zajednički jezik nakon svih turbulencija.